Polina je uvijek imala planove za sve, no ono što je najviše željela su obitelj, dom i djeca, rekao je Marko Ciboci za Ruskinju Polinu Golubevu. Preminula je pri slijetanju automobila u more u trajektnoj luci na Pelješcu. Ne mogu razumjeti zašto uvijek drage osobe odlaze, zašto, rekao Rino Pašalić iz Marine Frapa gdje je Polina radila. Javnosti je poznata po plesačkoj karijeri, a u Hrvatsku je došla 2001. godine. Zamućeno more u Zadru izazvalo je veliku zabrinutost građana. Velika mrlja se širi od Trpimirove obale prema gradskoj luci. Službeno objašnjenje je da su to podzemna i morska voda i zemljani materijali zbog izgradnje hotela, ali neki ne vjeruju u to. U more se ne smije ispuštati apsolutno ništa, mi ne znamo što je ispušteno, kaže Daniel Radeta, SDP-ov oporbeni vijećnik. Hrvatsku nogometnu reprezentaciju u subotu očekuje prva utakmica u kvalifikacijama za Euro 2024. a Vatreni će na Poljudu dočekati Wales. Mislim da će prva utakmica biti najzahtjevnija jer se prvi put okupljamo nakon sjajnog rezultata na svjetskom prvenstvu, rekao je Josip Juranović. Veselim se svakom treningu i na meni je da se pokažem, kazao je debitant Petar Musa.